Dobro jutro svima, lijepi pozdrav. Ja sam sad razmišljao, kad sam ušao unutra, onda sam se sjetio oko sebi ovako mali kao oni. Ja sam išao samo 7,5 km pješke u školu. Oni su, kad bus ne bi vozio, ovdje išli u Brezovicu, koliko? 3 km, 3,5 km. To je puno manje. Dobro, ovdje bus, pored Masnog, vozio redovno, da su onda išli i autobus. Ali ja mogu zamisliti sreću roditelja ovdje i ljudi u Hrvatskom Leskovcu, da prvi put u povijesti sam neću dobio u školu. Ja pljesam sa sve onim koji su odmah sigurni. Sjećam se prije 7 godina, 8, kad sam, ako je tu negdje Ines Brajić, jer tu negdje među nama, ne znam, je jutro došla, ona tu stanuje preko puta, radi imovinsko-pravnim poslovima kada smo krenuli u razgovore da riješimo ovaj problem. Sjećam se 22. ožujka 17. kada smo izdali građevinsku dozvolu, ako se ne varam. I od skoro 2 godine je trajalo to sve skupa i malo predugo, zadnjih 6-7 mjeseci, da mi Ivica će me ispraviti, došao je kolega Lović, profesorni pročelnik obrazovanja. Onda smo nesreću sa natječajem oko opreme, pa smo čekali ovdje 6-7 mjeseci. Ovo smo sve uredili, ljudi su gledali kako je sve gotovo, ne mogu unutra, pa vam se auto ime ispričava. Nismo mogli kršiti proceduru i zakon o javnoj nabavi, pa smo morali gotovu školu čekati da usadimo ovu prekrasne kikiće. Ovdje 6-7 mjeseci. Znam koliko je bilo vaše strpljenje. Ovo je nešto od najljepše što se može dogoditi u Hrvatskoj. Danas otvaramo ovu školu, ove godine ćemo dovršiti 2, rekonstruirati 2 i napraviti 3 nove. Napravit ćemo više škola ove godine nego cijela Hrvatska zajedno. Nema Hrvatske bez ljudi, nema Hrvatske bez obrazovane ljudi, nema Hrvatske bez rada obrazovanih ljudi i nema Hrvatske bez solidarnosti i socijalne pravde i nema Hrvatske bez multikulturalnosti, multietičnosti, sigurnosti i otvorenosti. U Zagrebu se to sve živi i sigurnost piše velikim slovima. U ovom gradu nema niko viška, ima mjesta za svakog čovjeka, bez obzira odakle je došao i kako se zove. I to živimo 19 godina i tako će biti i u buduće. Sve uspjehe koje žanjemo i zajedno. Ja se zahvaljujem najprije na strpljenju građanima Hrvatskog Leskovca i svim građanima grada Zagreba, jer ovdje je utrošeno 55 milijuna kuna sa PDV-om u ovo zdanje, na 11.000 površine okolo škole i škole 5.000 bruto, neto, bruto kvadrata škole sa 16 odjeljenja, 14 učionica, polivalentnom dvoranom športskom, polivalentnim igralištem za školu i nogomet vani, didaktička oprema i sve ono što korespondira sa suvremenim načinom obrazovanja. Hvala još jednom svima koji su ovdje sudjelovali i hvala posebno Leskovčanima na strpljenju. Vidimo se, ako budem, ja sam koji posebno s ove prehrane jer sam malo pretjerao, pa znate da sam imao problema sa zglobom i bolio, ali čim malo bude bolje doći ovdje na Gablici jedan kod direktorice. Da vidim kakva je kuhinja. Znam ja biti gurman, nije nelogina puno jesti, ali znam biti gurman, a znam da će ovdje biti jako dobra kuhinja. Čestitam ravnateljice na novoj funkciji, čestitam što se dite, što bi rekli kod mene dole. Ja sam rođen Ikavac, ali sam se prilagodio Kajkavštini, jer mi je pol familija Kajkavskog. Vratili smo dite materi, Brezovicu, neka se tamo djeca uče, neka se smanji pritisak i tenzija u školu u Brezovici, a ovdje neka djeca uče na miru. Znači, vratili smo dite Hrvatskom Leskovcu od mame iz Brezovice. Djeca imali su 2 mame, jednu u Brezovici, a sada u Leskovcu. Tad imamo samo u Leskovcu. Svojim majkama i očevima želim vam puno uspjeha. Pozdravite vi doma svoje tate i mame, dede i bake i ja mislim da ste sretni. I jedan pljesak za našu mladost.
bi rekli navike, neka otpočne prva trka, mi sada neka ide dalja procedura. Sve dok župnik ne blagoslovi pa ne prežemo vrpcu, a mi onda idemo delati dalje. Hvala vam.